Europska komisija jučer je usvojila godišnji paket proširenja. Naveli su kako je Bosna i Hercegovina pokazala konkretne rezultate, uključujući upravljanje migracijama, potpuno usklađeno sa zajedničkom i vanjskom sigurnosnom politikom Europske unije, kao i usvajanje zakona o integritetu pravosuđa, borbi protiv pranja novca i sukoba interesa. Je li to dovoljno za korak naprijed, pitali smo predsjednika HDZ-a i HNS-a BiH, Dragana Čovića. Izvješće Europske komisije na ovoj razini je očekivano. Novih dana započet je dinamičan proces, poručuje predsjednik HDZ-a i HNS-a BiH Dragan Čović. Očekuje snažan iskorak nakon što idućeg tjedna zajedno sjednu predstavnici vlasti. Ja vjerujem da ćemo napraviti taj snažan iskorak i da će za nas ostati puno stvari. Mislim da one stvari iz izvješća koje spominju i ljude koji će voditi ovaj proces, čitava ta struktura da će vijeće ministara do tada raspraviti i usvojiti, onda ostaje personalni dio da vidimo kako to definirati. Mislim da i oko toga neće biti problema. A s tim je vezan čitav jedan paket sporazuma koji stoje kao uvjetovanje jedne i druge strane. I mislim da trebamo nastaviti snažno kako smo počeli ovih dana. U posljednjih 6 mjeseci ističe, stvorila su se različita mišljenja i različite turbulencije, kako između predstavnika 3 naroda, tako i u pojedinim strukturama. No sada je, dodaje, važno okrenuti se isključivo europskom putu. Nakon razgovora s predstavnicima drugih stranaka proteklih dana kaže kako nema razloga da ne budu optimistični, te je potrebno precizno definirati i uskladiti rokove i obaveze. Tako da evo, ja idem sa jednom novom energijom da potaknemo i druge, da zastup koji smo napravili što prije ostane za nas, a to izvješće i definira u dobroj mjeri da moramo žurno, precizno neke stvari odraditi. Čak su nam definirali 25. godinu što trebamo uraditi. Ja sam uvjeren da nijedno od onih pitanja do možda zakona o sudu, izbornog zakona, nisu neki pretjeran prijepor izazvali među nama, da se ne možemo vrlo brzo dogovoriti. A naravno, mi ćemo pokrenuti pitanje odmah izbornog zakona i sve ono što pričamo već dugo vremena. Sad je pravo vrijeme da je o tome razgovaramo. Izvješće Europske komisije je, naglašava, potpuno motivirajuće, te stavlja do znanja što se nije i što se treba uraditi. A to je, dodaje, potrebno danas, a ne 2025. godine, jer BiH ima pravog prijatelja u infrastrukturi Mađarske, koja, kako kaže, ima volju otvoriti ta vrata. Također ističe kako trenutačno ne postoje važnije teme od europskog puta koji će otvoriti brojne mogućnosti za projekte. IPA 3 projekat sa sobom nosi 5 prozora u različitim djelatnostima, u svaki se može uključiti Bosna i Hercegovina. Ne samo vezano za plan rasta o kojem govorimo, nego preko Republike Hrvatske i drugih prijatelja iz Europske unije možemo ući u svaki projekat. Evo, mi sa Hrvatskom to i radimo. Ali to se može višestruko povećati. Mi godišnje, ne znam, sa Hrvatskom kroz te sustave preko granične suradnje napravimo, ne znam, 300-400 projekata u vrijednosti 20 do 30 miliona eura, to može biti 300-400 miliona eura. Samo je pitanje je li mi to želimo stvarno raditi ili ćemo stalno nadmudrivati se unutar sebe. Moramo urediti BiH, hrvatski narod mora birati svoje predstavnike i to svima mora biti jasno, naglasio je Čović. To nije nikakva tema o kojoj treba neko bježati ili kazati sad, pa znate, nije sad vrijeme, to je vrijeme bilo, ima 10 godina, vidimo šta smo napravili kroz one politike koje to nisu uvažavale. Napravili smo zastup. Ja nudim nešto drugo, odnosno politika HDZ-a, HNS-a nudi jedan potpuno drugačiji pristup. On je afirmativan, pozitivan. Vidjeli ste na lokalnim izborima, nijedna riječ nije kazana u ime hrvatskih stranaka koja bi nekoga povrijedila. I to ćemo nastaviti tako dalje, jer ja ne vidim koristi od nekih svađa. Imate partnere u bošnjačkom, srpskom narodu koji su izabrali ti predstavnici, s njima trebate sjediti i dogovarati, to je to. I dok se u dijelu medija spominjala 2029. godina kao godina proširenja Europske unije, poručio je kako točne datume nitko ne zna.